poziv nas čujte i pjesme glas. To poziv je sada na prijateljstvo, nikada nećeš biti sam. Ako se ti pridružiš nama, prijateljstvo je divan dar, nježno i lijepo kao svaki cvijet. Dođi u brata, hranje svijet, hajmo svi. Poziv nas čujte i pjesme glas, to poziv je sada na prijateljstvo. Prijatelj može biti svak, pa bio on čovjek, svjerka ili slak. Prijateljstvo je divan dar, nježno i lijepo kao svaki cvijet. Dođi u brata, hranje svijet, ajmo svi. Probudite se, jutro je! Jer moramo, meni se spava! Gle, ondje je polje puno prekrasnog cvijeća. Idemo skupiti pelud i napraviti slatki med. Danas mogli raditi, a šta kažeš? A ono što radimo svaki dan, budalice, idemo plivati. Dobro jutro, brate sunce. Dobro jutro, Sofija. Oj, tebi dobro jutro, Franjo. Gdje si bila, sestro Mišice? Išla sam u vrte djeci po doručak, ubrala sam sočnu bobu grošća. Uzmi sve što trebaš. Bog nam je dao sve kako bismo dijelili. Hvala ti, Franjo. Nema na čemu, Sofija. Dobro jutro, Floret. Kako si ti u ovo sunčano jutro? Izvrsno, Franjo. Sunčano je, pa sam raspjevana. Onda zahvalimo Bogu što nam je dao ovaj dan. Tebe, Bože, hvalimo što nam daješ svjetlo to. Sjajno sunce tjera noć, novi dan sad može doć. Nebo mlade oblaci, teku bistri potoci. Krošnje zelene su sve, za sve to Bože, hvalim te. Svoju pomoć daj mi sad, i kroz igru i kroz rad, uz tvoj blagoslov ću znat, u svemu tebi hvalu dat.
Jesi li dobro spavao, Franjo? O, da, Floret. Volim spavati u ovoj staroj crkvi. Ali nema zidova, a ni krova. Da, ali nekad davno bila je to prekrasna crkva. Bože, obećujem ti da ću ponovo podići zidove ove crkve. Opet će biti velika i lijepa. Gle, Franjo, i križ je oštećen. Da, Floret, i križ moram popraviti. Ali kako? Previsoko je. Bog će nam već pokazati kako. A sad, sestro ptico, idemo se umiti. Sestro. Dobro jutro, brate. Dobro jutro, Franjo. Dođi, Floret. Idemo prošetati šumom i posjetiti prijatelje. Bog, sestro. Bog, brate. Doviđenja, Franjo. Čuješ li i ti zujanje, Franjo? Čujem. I baš me zanima što je to. Dobro jutro, brate Medo. Dobro jutro, Franjo. Nemam vremena za priču. Brate Trute, zašto si ljut i loviš Medu? Zato što nam je Leopold zamalo srušio kuću. Zamalo vam je srušio kuću? Da. Zašto? Htio nam je pojesti sav Med. Nisam! Jesi! Nisam! Jesi! Nisam! Htio sam samo malo njihova Meda. Otjerali smo ga. Da vam ne ošteti košnicu. Brate Trute, kad bi vas Leopold zamolio da mu date malo Meda, umjesto da ga uzme bez pitanja, bi li mu opet bio prijatelj? Pa možda bismo mogli biti prijatelji. Dobro, razgovarat ću o tome s Leopoldom. Ne volim vidjeti da se prijatelji ne slažu. Alfredo, vidimo se! Vidimo se! Doviđenja, prijatelji. Bog s vama. Brate Franjo, one pčele mi ne bi dale svoga Meda. Ali tvoje velike šape mogle bi ih ozlijediti i oštetiti im dom kad im kradeš Med, Leopolde. Samo sam htio pojesti nešto slatko za doručak. Siguran sam da će pčele s tobom podijeliti Med ako ih lijepo zamoliš. Osim toga, brate Medo, Bog nam je dao i mnogo toga drugoga za jelo. I slatko? Da, i slatko. Dođi, dođi sa mnom. Vidiš li ono grmlje? Puno je velikih, slatkih bobica. Možeš za doručak jesti njih umjesto pčelinjeg Meda. Obožavam bobice! Fine su i slatke! Bog nam je dao mnogo darova koje možeš kušati. Gledaj sad, kušaj sad, da dobri Gospod Bog sve što nam treba da... Gledaj sad, kušaj sad, da dobri Gospod Bog, Bog zaista, sve boli nas, to zna. Kad pogled stane ti na tren, ljepotu vidjet ćeš u svem. Miris je cvijeća Božji dom. Voća tla je prava stvar. Žeđ gasi bistre vode tok. I hrane ima dovoljno. A divan oblik voća tog u sebi skriva slatki sok. Gledaj sad, kušaj sad, da dobri Gospod Bog
sve što nam treba da. Gledaj sad, slušaj sad, da dobri Gospod Bog zaista sve voli nas. To znam. Zaista? Zaista. Zaista? Zaista. Sve je bilo izvrsno, ali mislim da najviše volim borovnicu. Peca, pogledajmo. Hej, mene ne možeš loviti. Promašio si. Hej ti! Da ti! Bori se! Bori se sa sebi ravnima! Promašaj! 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 Brate Vuče, zašto natjeravaš sestre, rakunicu i pticu? Zato što volim plašiti druge životinje. Kako se zoveš, brate Vuče? Armando. Reci mi, Armando, imaš li ti prijatelja? Pa, ne. Ali među najjačima sam u šumi. Volim biti sam. Ne trebaju mi prijatelji. Niko ne voli neprestano biti sam. Svi trebaju prijatelje. Kad bi te Armando prestao pokušavati pojesti, bi li mu bila prijateljica? Pa, ne znam baš. A ti, Beatrice, bi li mu bila prijateljica da te prestane natjeravati? No, mislim da ne bih. Voli me plašiti. Armando, jesi li ti ikada usamljen? Ne, nikada. No, dobro, možda kad. Zar se ne bi volio družiti i igrati s drugim životinjama? Ne znam. Nikad nisam pokušao. A dajte! Zabavnije je stjecati nove prijatelje nego svađati se. Pčela i ja sada smo prijatelji. Aha, jesmo. Tako je, Leopolde. Dođite, želio bih vam nešto reći. Sve što na svijetu postoji stvorio je Bog. Ljude, životinje, drveće, travu, rijeke, stvorio je sunce, mjesec i zvijezde. Sve. Bog želi da živimo sretno kao braća i sestre, kao prijatelji. Pokušajte tako živjeti. A, tako bi moglo biti zabavnije. Možda bismo mogli pokušati. Dobro, pokušat ću, ali samo ovaj put. I samo ako Armando obeća da me neće plašiti. Pa, možda bi bilo lijepo imati prijatelje s kojima bi se moglo igrati. Oprostite što sam bio grub. A, nema veze. Pokušat ću ti biti prijateljica. I ja! Zaista? Sada imam prijatelje. Pa to je sjajno! Hej, ja, Armando, imam prijatelje! Bog je sav svijet stvorio, da živimo svi zajedno. Skupa sretni smo! Nebom lete oblaci, do njih gore skočiti. Vjetar piri oko nas, pjevaj mamu na za glas. Skupa sretni smo. Nešto znači pčelici, ti mi značiš meni ti.
skupa sretni smo. Bog nam dade sad taj sklad, pjevajmo mu hvalu sad. Prijateljstva dar. Dragi prijatelji, rado bih se s vama igrao cijeli dan, ali sada imam posla u vrtu. U vrtu? To zvuči vrlo zabavno. Da, možemo li ti pomoći? Možemo li. Vaša je pomoć dobrodošla. Biće nam zabavno. Biće nam vrlo zabavno. Nikad prije nisam radio u vrtu. Jedva čekam, idemo. Požuri se, Beatrice. Ovo povrće izgleda jako fino, Franjo. Hoćemo li ga brati, ha? Hoćemo li? Ne, Leopolde. Sada ćemo ove sjemenke posijati u zemlju, kako bi u vrtu naraslo još voća i povrća. Zar voće i povrće zaista nastaje iz malenih sjemenki, ha? Čak i veliko drvo naraste iz sićušnog sjemena. Tako je, Beatrice. Zemljica je plodno tlo. Što nam daje? Zna li tko? A kakve se boje na zemlji mogu vidjeti? Recite mi to. Sad vi. Ispod nas je smeđe tlo, kad za zemlju kopamo. U nju sjeme posi sad i sve što trebaš niće tad. Zemljica je zelena od lišća pa do korijena. Svo povrće i voća ploda, odkretite slasni rod. Sestra zemlja plava je, crvena i žuta gle. Cvijeće boji čitav kraj, kao dugu sunčev sjaj. Iz sestre zemlje raste nam, sve što je dobro vidiš sam. Sva drva, trava, plavi cvijet i hrana sva za cijeli svijet. Prestani se igrati, Leopolde, imamo posla. Samo sam se malo igrao s leptiricom. S Bogom! Oprosti što sam te zatrpao u prašinu, Floret. Ma nema veze, Leopolde. Znam da nisi namjerno. Vratimo se poslu. Treba posijati još mnogo sjemenja. Ovo je bilo naporno. Umoran sam. A ja gladna. Što je za večeru? Uzmite iz vrta što god želite. Joj! Au! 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 Leopolde, siđi s te tanke grane. Ne želim da padneš i da se ozlijediš. Hvala što si me ulovio, Armando. Ali nisi ulovio jabuku. Polako, Armando. Prije jela uvijek zahvalimo Bogu na hrani koju nam je dao. Naučit ćemo te. Slušaj. Bože, hvala ti za sve prijatelje odane. Hvala ti što vrt je mogo dat nam nas pohrane mnogo. Kruh i sir i jabuke, kukuruz i grašak tle. Hvala ti za medak hlas. Hvala. Hvala. Blagoslovi sad sve nas. Jedimo! Hvala što si nas poslužio, Leopolde. Nema na čemu. Ah.
Ovo je bilo izvrsno. Sit sam. Franjo, smijem li zahvaliti Bogu na sjajnom objedu? Da kako, Armando, to činimo nakon svakog obroka. S vama je baš lijepo je, ja sam sit i vi, zar ne? Neke druge muči glad i njih nahranit, hajmo sad! Zabavno je dijelit sve, tu hrane ima obilje. Prijatelju, pomoć daj, s njim i ti bit će sretan, znaj. Ljubav svima svaki dan, to je divni Božji plan. Mi smo danas siti svi, dragi Bože, hvala ti. Hvala, sada više nisam gladna. Lijepo je od vas što ste podijelili hranu s drugima. I hvala vam što ste mi pomogli pospremiti. Brate Franjo, zašto živiš u toj ruševnoj crkvi? Volim ovu staru crkvu. Kad sam bio mali kao ti sada, često sam dolazio u nju s obitelji. Tada je bila vrlo lijepa. Obećao sam Bogu da ću je ponovo sagraditi onako kakva je bila nekad. A kad se ljudi vrate, govorit ću im o Božoj ljubavi. Što to ljudi rade kad dođu u crkvu? U crkvu ljudi dolaze reći Bogu hvala za sve od njega primljene darove i pjevati pjesme koje slave Boga, kao što je ova. O nebeski dobri oče, jedini ti si Bog, nek tvoja ruka vodi nas ka svjetlosti lica tvoj. Pomozi nam uvijek u potrebi, podaj nam milosti višnje dar, da grijeh nama nikad vladao ne bi. Nek kliče ti priroda cijela, za sva tvoja čudesna djela, jer tvoje je kraljevstvo, slava i moć u vijeke vjekova. Jer tvoje je kraljevstvo, slava i moć u vijeke vjekova. Kakva prekrasna molitva, Franjo. Da, lijepa je. Što je molitva? Molitva je razgovor s Bogom. Neki put molimo Boga da nam pomogne. Drugim put želimo zahvaliti na svoj dobroti koju nam je iskazao. A ja Bogu zahvaljujem što mi je dao tako divne prijatelje kao što ste vi, koji su mi danas tako mnogo pomogli. Baš šteta što ljudi više ne dolaze u ovu crkvu. Ali gotovo da nema zidova. Čak je i križ oštećen. Znam, ali Bog će mi već pomoći da i njega popravim. Franjo, čemu služi križ? Križ je ondje da nas podsjeća na to koliko nas Bog voli. Znam kako Bogu možemo pokazati da ga volimo, Franjo. Pomoći ćemo ti da obnoviš crkvu. Ej, smijemo li? Ali ti si presitna za tako naporan posao, Fleuret. Ujoj, ja nikad ne mogu pomoći. Ne brini, Fleuret. Već ćemo naći nešto baš za tebe. Nadam se. Braćo i sestre, možete mi pomoći ako želite, ali danas je već prekasno. Treba će nam mnogo dana da obnovimo crkvu. Brate Franjo, zar ne možemo barem pokušati popraviti križ prije sumraka? Molim te. I ja bih rado što prije popravio križ, ali opasno je penjati se tako visoko prije nego što popravimo krov. Upravo sam se sjetio kako ćemo popraviti oštećeni križ. Znaš? Znam. Beatrice, hoćeš li molim te donijeti odlomljeni dio? Ti, Leopolde, popni mi se na leđa, a ti, Beatrice, na njegova leđa. Kako ću pomoći? Nikako, premalena si. Uvijek sam premalena. Ma,
budi miran, Leopolde. Armando, miruj! Pretežak si, Leopolde. Djeca, bježite! Znam kako mogu pomoći. Ima i za mene posla. Što to radi? Samo gledaj, vidjet ćeš. Bravo! Uspjela si, Fleret! Bravo! Bravo! Hvala ti, Fleret. Znao sam da će nam Bog pokazati kako da popravimo križ. Izgleda predivno. Kakav nam je prekrasan dan Bog podario. Budimo sretni što smo ga proveli zajedno. Kakav dan, dragi Bože, sada znam kako prekrasan bio je dan. Od jutra je sunčan brat svom toplinom stao sjat, kako predivan bio je dan. Vjetra lagani dah, trese svaki listić plah, kako ugodan bio je dan. Svaki prijatelj nov čuje srca blagi zov, prijateljstva pun bio je dan. Kakav dan, dragi Bože, sada znam kako prekrasan bio je dan. Kad sestra zemlja dala je svoje plodove za sve, kako ukusan bio je dan. Naš je posao lak, svakom pomaže svak, kako radišan bio je dan. Sve nas voli dobri Bog, hvalu pjevaj momu stog, kako pun hvale bio je dan. Sad blijedi mjesec će doć, vrlo skoro pašće noć, kako predivan, ugodan, ukusan, sestrinski, bratski, radišan, Boga slavi, Bogom dan, čudesan bio je dan. Dan je zaista bio predivan. Hvala vam, braćo i sestre, što ste ga podijelili sa mnom. Ali već se mrači. Želite li noćas ostati kod mene? O da! Biće nam zabavno! Dobro onda. Spremimo se za spavanje. Hvala ti, Bože, za ovaj dan. Na prijateljstvu svih koje znam, na sreći svoj što daješ mi, ljepoti koju vide svi, i čuvaj me kroz mračnu noć. Do jutra kada dan će doć. Kad oči moje blag sklopi san, srce će moje tad sjest na tvoj dlan. Laku noć, prijatelji. Bog vas blagoslovio. Laku noć, Franjo. Laku noć, sestro Luno. Stvari lijepe.
poziv nas čujte i pjesme glas, to poziv je sada na prijateljstvo, nikada nećeš biti sam. Ako se ti pridružiš nama, prijateljstvo je divan dar, nježno i lijepo kao svaki cvijet, dođi u brata Franje svijet. Hajmo svi, poziv nas čujte i pjesme glas, to poziv je sada na prijateljstvo. Prijatelj može biti svak, pa bio on čovjek, svjerka ili slak. Prijateljstvo je divan dar, nježno i lijepo kao svaki cvijet, dođi u brata Franje svijet. Ajmo svi. Božić stiže uskoro, zapjevajmo radosno, rođenje svetog djetešca naš je spas i sreća sva. La ra ri ra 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 ri ra da ra ri ra ra. La la la, la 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 la. Ovo je prekrasno, Floret. Zelene grančice i crvene bobice divan su ukras za crkvu. Hvala ti, Franjo. Otkud li je samo došla ova bobica? Floret, zašto stavljaš te grančice na grede? Ha, znam, kidiš crkvu za Božić. Božićno doba, tako je predivan dio godine. Božić je najljepše vrijeme za druženje s prijateljima, sestro Mišice. Kad smo išli kod naših prijatelja, gdje su? Htio bih ih večeras pozvati na jedno posebno slavlje koje ćemo imati u crkvi. Idem ih naći. Hvala ti, sestro. Ova je med tako sladak. Leopolde, prestani jesti taj med. Samo sam ga htio kušati da vidim je li dovoljno sladak. Idem sad po bobice. Hvala vam što ste nam dali svoj med i sad će, Luigi. Nije mnogo. Ali to je sve što smo mogli odvojiti. Što to radiš, Beatrice? Vjeverice li, ja smo ovo drvo napunile lješnicima za zimu. Pokušavam zatresti drvo da se neki od njih skotrljaju kroz rupu. Ja ću ti pomoći. Dolazim. Oj, Jesi sigurna da u ovom drvetu ima lješnjaka? Da, stavno. Možeš li nam ti pomoći? Da. Mislim da bi ovo trebalo biti dosta, Paolo. I ja! Dolazi voće! Pazi dolje! Bomba! Evo još jedne! Bog svima! Što to radite? Mi, što radimo, Paolo? Spremamo darove u Bisageto. Darove? Za koga? Mislio sam da bismo mogli iznenaditi Franju darom za Božić. O da, skoro će Božić. Upravo sada Franja ukrašava crkvu kako bi bila još ljepša. Idemo vidjeti. Brže, Paolo, brže! Uspori malo, Paolo, uspori! Stani, Paolo, stani! Nisi morao baš tako brzo stati. Slušajte!
sad nam Božić dolazi, svima ljubav donosi, Bog posla sina svog na svijet, zato znaj, taj dan je svet. Čekam kad će Božić doć, skupa molit ćemo poć i hvalu dat, jer za sve nas Božji sin sad nosi spas. Dobro jutro, prijatelji! Dobro jutro, Frano! Sjednite sa mnom da razgovaramo. Halja ima mnogo rupa, Franju. Mnogo se puta poderala dok smo obnavljali crkvu. Zar nemaš još koju halju? Ne, Luigi, jedna mi je dovoljna. Franjo, hoćeš li nam, molim te, pripovijedati o Božiću? I o ovim slikama? To su ukrasi. Ono zbog čega je naša crkva još ljepša. Spremam se za proslavu jednog osobitog rođendana večeras. Rođendan! Izvrsno! Rođendani su veoma zabavni! A tko ima rođendan, Franjo? Da, reci nam! Da nemaš ti? ne ja, Armando. Slavit ćemo Isusov rođendan. A tko je Isus? Isus je jedini Božji sin koji je prije mnogo, mnogo godina došao na zemlju. Njegov rođendan zovemo Božić. Tako je uzbudljivo spremati se za Božić. To je jedno od najsretnijih doba godine. Jesu li ovo ovdje svijeće za Isusovu proslavu? Jesu, Leopolde. Svaka od njih ima posebno značenje. Ova nas podsjeća na Betlehem, gradić u kojemu se Isus rodio. Ja znam Božićnu priču. Ovo je slika Marije, Isusove majke i njezina muža Josipa. Ona jaše na magarcu kao što sam ja. Dugo su putovali da bi stigli u gradić pod imenom Betlehem. Onda se rodio Isus. A zašto je dijete u staji okruženo kravama? U Betlehemu za njih više nije bilo mjesta. Zatjelo je bilo vrlo hladno. Gdje su se sklonili? Našli su mjesta u jednoj štalici. Ondje se rodio Isus, pa ga je Marija morala položiti u krevetić od slame koji zovemo jasle. Brate Vranjo, znam jednu pjesmu o Isusu u jaslama. O, otpjevaj nam je, molim te. Kad jedešte Isus, san usnuo je, u jaslama prosti mu koljeva bje. Gledali svi, gdje djetešce Isus na slabici spi. Oh, pa to je prekrasna pjesma, Fleuret. Brate Franjo, a što označava ova svijeća? To je svijeća pastira, Luigi. Oni su posjetili Isusa kad se rodio. Što je pastir? Pastir se brine za ovce, daje im jesti i piti i pazi da im se ništa ne dogodi. Kako su pastiri saznali da se Isus rodio? One noći kad se Isus rodio, pastiri su se brinuli za svoje ovce. Odjednom su se na nebu pojavili anđeli, Božji pomoćnici. Anđeli su došli pastirima javiti da se te noći u Betlehemu rodio Isus, Božji sin. Kad su čuli radosnu vijest, pastiri su se veoma razveselili i otrčali u štalicu proslaviti Isusovo rođenje. Pastire već je hvato san, kad od noći posta dan. Pjev anđeoski nosi glas, Bog si žalja među vas. Bog si žalje među vas. Sad hajte hitro k štalici, kojanje kroz kontu spi. Kad nisu mogli naći stan,
tvrdo zla mi snivo sam. Na tvrdo zla mi snivo sam. Pristupi malom Isusu, on nosi spad za zemljicu. Uz jasle plečeć moliske i slavi ovaj porod sve. Da slavi ovaj porod sve. A što znači treća, ljubičasta svijeća, Franjo? Treća nas svijeća podsjeća na tri kralja koji su Isusu donijeli darove. Ozbiljno! Na Isusov su rođendan došla tri kralja. Da, Leopolde. Došli su iz veoma dalekih krajeva na devama, slijedeći sjajnu zvijezdu na nebu. Kraljevi su bili veoma sretni kad su vidjeli zvijezdu nad Betlehemom, jer ona im je pokazala mjesto Isusova rođenja. Požurili su se do štalice, a putem su pjevali ovu pjesmu. Devo, devo, nosi me, svjetlu sjajne zvijezde te, trag joj slijedi putem tim, do mjesta gdje je Boži sin. Devo, zvijezda sija, gore iznad večlema, mir tu tamjan zlato svo, njemu nadarno sino. Devo, devo, nestaj sam, dok ne uđemo u grad. Devo, hitaj snagom svom, sinu Božjem tu je dom. U Betlehemu sad je. Kako su darove tri kralja dala Isusu? Sjajno zlato, mirisni tamjan i mirtu. Sjajno. A zašto je ova svijeća ružičasta? Ružičasta me boja uvijek razveseli, Beatrice. A Božić je najsretnije doba godine. Ružičasta je svijeća tu da nas podsjeti na sreću koju su svi osjećali te prve božićne večeri prije mnogo, mnogo godina. Isusovo je rođenje donijelo radost cijelom svijetu. Radost sad nosi svijetu svom, rođenje Gospodnje u svakom srcu. Franjo, a što dođe u sredinu? Prekrasna velika svijeća samo za Isusa. Kad je stavimo u sredinu vijenca, on će biti još ljepši. Prijatelji, ja sada moram otići u grad Assisi. Zašto? To je iznenađenje za večeras. Biće to moj specijalni božićni dar svima vama. Iznenađenje? Dar? Za nas? Ajoj! Što bi to moglo biti? Reci nam, Franjo. Da, molim. To je iznenađenje. Ne smijem vam sad reći. Ne zaboravite doći večeras. Slavit ćemo Isusov rođendan i zahvaljivati Bogu što nam ga je poslao. Doći ćemo! Ojoj, Franjo nam sprema iznenađenje, a mi za njega nemamo ništa nego samo voće i ljepo.
češnjake i medi, sače. Naši darovi nisu baš osobiti. Dosjetimo se nečega što bi ih takvim učinilo. Ja imam grožđica uz voće, lješnjake i med. Mogli bismo zamoliti pekara u Aziziju do toga napravi rođendansku tortu za večerašnje slavlje. Franjo bi za cijelo rado voćnu tortu. A i mi je možemo kušati. Njam, njam. A vosa kod Sača možemo odnijeti Asiškoj svjećarici da od njega napravi lijepu Isusovu svijeću za sredinu vijenca. Franjo će se veoma iznenaditi. I ja imam ideju za jedan dar za Franju. Franjina je odjeća stara i poderana. Darujmo mu novu haljinu. Ali nemamo novca za halju. Možemo ispresti našu vunu. Od čega? Opće dlake zovu se vuna. Možete ošišati Antonija i mene i napraviti tkaninu za halju od naše vune. Ali ako vam ošišamo runo, bit će vam hladno. Ostavite nam malo vune. Biće nam dobro, imamo je mnogo. Da, Antonio. Požurimo se onda, imamo mnogo posla, a naši darovi moraju biti gotovi do večeri. Ja ću napraviti frizuru Gabrieli i Antoniju. Tako, gotovo je. Wow, pogledajte koliko imamo vune! Predivno! Vrijeme da odemo u Asizi i napravimo darove za Franju! Bože, hvala ti na darovima koje nam daješ. Da. I čuvaj pčelu i prijatelje na putu i pomogni Franji da spremi božićno iznenađenje. Pogledajte, ondje je Asizi. Pođimo naći krojačicu. Što je krojačica? Krojačica šiva odjeću. Njoj ćemo dati svoju vunu da od nje napravi Franji halju. Možda je krojačica iza ugla. Paolo, zašto si tako naglo stao? On uvijek prenaglo stane. Ostanite svi iza ugla, onda je Franjo. Pođimo do njega. Joj, mama. Ne, Antonio. Ako nas vidi, naši darovi više neće biti iznenađenje. Hvala ti što si mi dao daske i što si mi posudio svoja kola i magarca, brate Tesaru. Ma nema na čemu, Franjo, ali zašto ti treba toliko dacaka? To je posebno božićno iznenađenje. Dođi večeras u crkvu pa ćeš saznati. Doći ću. Franjo ide prema nama. Brzo, sakrimo se. Kakav dan, dragi Bože, sada znam kako prekrasan bi... Kako je to škripanje? Za dlaku! Franjo nas je skoro vidio! Što će to napraviti od onih desaka? Dođi, sine, imamo i mi iznenađenje! A eno i krojačnice s druge strane trga! Idemo! Idemo! Dobar dan, prijatelji. Mogu li vam pomoći? Da, gospođo, donijeli smo vunu. Možete li od toga napraviti halju? O, da kako. Najprije ću napraviti pređu. Onda istkati tkaninu. Bilo bi zanimljivo gledati, ali moramo ići dalje. Hvala, sestro krojačice. Vratit ćemo se. Doviđenja. Trgovina sa svijećama je malo dalje. Požurimo se. Bok, mogu li vam kako pomoći?
Htjeli bismo napraviti osobitu božićnu svijeću, gospođo. Večeras slavimo Isusov rođendan i htjeli bismo iznenaditi Franju lijepom velikom svijećom. Donijeli smo vosak za svijeću u mojim jebizdanama. Ovo je vrlo kvalitetan vosak. Hvala vam, napravio sam ga sam tat. Što? No, dobro, malo su mi pomagale ove moje kolegice pčele. Dobro, vratite se malo poslije, čekat će vas vrlo kvalitetna svijeća. Opet brat Franjo. Izašao je iz staje kola punih slame. Pitam se što to sprema. Dođi večeras u crkvu na božićno slavlje. Pripremam iznenađenje za sve vas. Doći ću, božićno je doba tako osobito. Vidimo se večeras, prijatelju. Da, da, doviđenja. Brzo, idemo do pekarnice da nas Franjo ne vidi. O, dobrodošli, mali moji prijatelji. Što mogu učiniti za vas? Ja bih jedan buhten. Leopolde, mi nismo došli jesti. Donijeli smo voća, lješnjaka i meda za specijalnu tortu za Isusov večerašnji rođendan. Njam! Njam! Hoćete li nam, molim vas, ispeći tortu? O, rado bih vam pomogao, ali sada ne mogu, jer moram dostaviti kruh ljudima u gradu. Ojoj, što ćemo sad? Tortu moramo ispeći danas. Da, trebali biste, zar ne? Znam. Vi možete ostati ovdje peći tortu, dok ja dostavljam kruh. Zaista? Da, kako? A što bi se moglo dogoditi? Dakle, dogovoreno. Počnimo s pripremama. Peć tortu malom Isusu, to slatku znači zabavu. Sačuni mene slika da u pekari su Snješka dva. Peć tortu malom Isusu, to slatku znači zabavu. To je šećer na visini, to ja hvatam, padam sad. Izvoli, mama. Peć tortu malom Isusu, to slatku znači zabavu. Kokolo vrtim jadu, kuklo reće guli koru svu. Peć tortu malom Isusu, to slatku znači zabavu. U žlicu ište trešnjica, a letjet idem sada ja! Izvrsno si to uhvatio, Leopolde. Tortu malom Isusu, svu silu jaja rastiću. Ja mješat ću prsinom svom. Sad jaja je na oku, tortu malom Isusu, to slatku znači zabavu. Tu dodaj med od ćelica. On slatan je, to znam već ja. Leopold! Torta izgleda veoma ukusno. Izvrsno. Savršeno. Da, torta možda izgleda sjajno, ali ne i pekarnica. Da, bili smo malo neuredni. O ne! Šta je, Floret? Pekar se vraća! A torta izvrsno miriše. Ha, ha, pekarnica izgleda izvanredno. Čišće nego što sam je ostavio. A vaša je torta za Isusov rođendan veoma lijepa. O, dobar dan, Franjo. Bog, brate. Kamo nosiš sve te daske i slamu? To je iznenađenje. Dođu večeras u crkvu na božićnu proslavu, pa ćeš vidjeti. O, iznenađenje, kažeš? O, doći ću. Vidimo se večeras. Sad moramo ići, brate pekare. Lijepa hvala za peć. Doviđenja, prijatelji. Bog s vama. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, pekare. O, svjećarice, jesi li napravila svijeću od našega voska?
Nego što? I to izvrsnu svijeću koja će izvrsno osvjetljavati crkvu. Vidimo se večeras. O, naš vosak nikad nije ljepše izgledao. Hvala, doviđenja. O, zdravo, prijatelji. Već ste se vratili. Pogledajte, halja je gotovo završena. Ali ne, to nije vaša halja. Vašu sam vunu isprela i obojila u smeđe, ali danas je još ne mogu tkati. Ne možete? Ne, najprije moram završiti ovu halju, onda mogu početi vašu šivati. Biće gotova za nekoliko dana. Trebala bi nam do Božića. Žao mi je. Nema veze, uzet ćemo pređu. Baš šteta što krojačica ne može danas sašiti halju. Da, ali mi još uvijek imamo tortu i svijeću Franji za dar. Čekajte malo, znam kako možemo danas Franji sašiti novu haljinu. Znaš? Vidjet ćeš. Ernesto, ti